Hrvatska reprezentacija danas igra vrlo važnu utakmicu protiv Velsa i gostuje u Velsu. Odnosno to je osmo kolo kvalifikacija za europsko prvenstvo u Njemačkoj. Nažalost Hrvatska je izgubila Turske u Osijeku sa minimalnim porazom od 1 na predivnom novom stadionu. Ali šta je tu moramo bodriti svoje nogometaše i kad pobjeđuju, a i kad gube pa slobodno komentirajte što mislite o toj utakmici između Hrvatske i Turske i naravno što očekujete od današnje utakmice protiv Velsa, da li će Hrvatska pobijediti ili ne. Ja osobno vjerujem da će sigurno pobijediti. pa makar 1-0. Naravno, ništa nije izgubljeno jer prve dvije reprezentacije idu izravno na turniru Njemačku, a Vels trenutno još i zaostaje tri boda za Hrvatskom, tako da definitivno je sve u našim rukama, iako smo si malo zakomplicirali situaciju, ali što je tu, ja vjerujem da će na kraju Hrvatska imati pozitivan ishod i da ćemo koračati novim pobjedama. Naravno, pogledajte cijeli video jer ću vam reći gdje možete gledati uživo prijenos između velosa i Hrvatske, na kojim TV kanalima i kada. Naravno, slobodno komentirajte, recite koji bi možda bio dobar sastav danas i općenito što mislite što će se dešavati u naredne tri utakmice naravno bilo je za očekivati da će trener dalić napraviti određene promjene u sastavu s obzirom da smo malo preslabo igrali protiv turske također ako hrvatska reprezentacija u preostale tri utakmice protiv velsa latvije i armenije pobijedi Hrvatska će se plasirati u Njemačku s prvog mjesta jer će u slučaju istog broja bodova sa Turskom biti u prednosti zbog bolje go razlike u međusobnim dvobojima. S obzirom da je Hrvatska u gostovanju Turske pobijedila Tursku sa 2 -0. U oči utakmice protiv Velsa hrvatski izbornik Zlatko Dalić je rekao je kako momčan mora popraviti agresiju, stajati bliže protivniku te biti kompaktniji u bloku. Naravno, rekao je, neće biti puno promjena. Petković je ostao doma, njegova želja je jedno, a spremnost je drugo. Također je rekao, rekli smo mu da se liječi, da bude spreman za kasnije. ostali smo na Musi i Belji. Oba klasična centarfora, malo drugačiju u odnosu na lažne devetka, kako smo inače koristili. Vidjet ćemo za zadnji red, nemamo puno izbora. Ali nešto ćemo napraviti i nadam se da ćemo izabrati najbolje, rekao je Zlatko Dalić na presici. Pretpostavlja se da će Dalić tražiti osvježenje na bekovskim pozicijama. Josip Sanišić i Bona Barišić nisu posljedno bili očinkoviti u protiv Turske, što bi moglo značiti da će protiv Velesa Dalić koristiti Bornu Sosu i Juranovića, koji su se ranije bili njegov prvi izbor. Naravno, Juranovića muči lakše ozljeda pa je dalje upitan za velos, ali Sosa trenutno nije niti u najboljoj formi. Dominik Levaković na golu te Joško Vardiola i Josip Šutalo na stoperskim pozicijama su standard. Baš kao je vezni red predvođen Luka Modrićem, Brozovićem i Kovačićem. Pitanje je što će Dalić smisliti po pitanju napadačkog trojca, koji je značajno oslabljen iz dosadcima Ivana Perišića, Andreja Kramerića i Brune Petkovića. Za očekivati je kako će Josip Brjekvala zadržati poziciju lijevog krila, a Petar Musa dobiti novu priliku od prve minute. Na desnoj strani Dalić bi ovaj put mogao izostaviti Pašalića, a umjesto njega staviti Lovru Majera. Majer je protiv Turske odigrao dobrih pola sata, ja se s tim slažem. Ušovši baš u mjestu Pašalića. S njim se definitivno podigao nivo kreacije. Iz toga neće biti iznenađenje ako on zaigra od prve minute. Što mislite po tom pitanju? Što će biti od toga? Definitivno nešto moramo na da dobro odigramo utakmicu. I naravno za kraj ako želite gledati u živo prijenos utakmice možete gledati na Novoj TV ili na sport klubu od 8.45. Pozdrav ljudi!